Dobar vam dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Preko sutra se raspušta državni stožer za zaštitu i spašavanje, izjavio je u Županji ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić. Ipak naglasio je da to ne znači da se država i njezine službe povlače s terena, već sada od policije i vojske dužnosti preuzeti će druga ministarstva. Na poplavljenim područjima s nestrpljenjem očekuju donošenje zakona o saniranju posljedica katastrofe kako bi se život što prije normalizirao. Inače, taj je zakon upućen u Sabor po hitnom postupku i očekuje se da će biti prihvaćen idući tjedan i da će na snagu stupiti u najkraćem mogućem roku. Ocijenjeno je kako je na stradalim područjima mnogo učinjeno te kako se Hrvatska do sada nije susretala s razmjerima katastrofe kakva je pogodila Županjsku Posavinu. U Vukovarsko-srijemskoj županiji održana je koordinacija župana pet slavonskih županija na kojoj su nazočili i direktori županijskih razvojnih agencija Slavonije i Baranje. Teme o kojima se razgovaralo jesu trenutna situacija EU fondova, dogovor oko imenovanja predstavnika Slavonije i Baranje u radnu skupinu za institucionalni i strateški okvir regionalne politike regionalnog razvoja, te projekti u poplavljenim područjima. Europski fondovi jedina su šansa za izvlačenje Slavonije iz krize, te ujedno i smanjenje nezaposlenosti, naglasio je predsjednik Hrvatske zajednice županija Tomislav Tolušić. Cilj koordinacije je upozorenje vladajućima za potrebom obnove svih infrastruktura koje su uništene u Županjskoj Posavini prilikom katastrofalnih poplava, te upozorenje Hrvatskim vodama u svezi zaštite, djelovanja i korištenja voda, čišćenja kanalskih mreža te zaštita od oborinskih voda, napomenuo je župan Vukovarsko-srijemski Božo Gališ. Tako je danas zaključak cjeloviti, jedinstveni, da očekujemo od resornog ministarstva Hrvatskih voda i Vlada Republike Hrvatske da se ulaže u sustave i vodoopskrbe i zaštite od štetnog djelovanja i korištenje voda snažnije i značajnije kao što je to bilo prijašnjih godina. Katolički puk danas slavi svetog Antuna Padovanskog, osobito štovanog sveca, zaštitnika prije svega siromašnih i djece. Iznimno svečano kao i svake godine, pa tako i ove, bilo je u Vinkovačkoj župi koja nosi ime štovanog sveca. Svete mise služene su od ranih jutarnjih sati. Održan je i tradicionalni blagoslov djece i Ljiljana. Sveti Antun umro je u 36. godini. Njegov život ispunjen je bio Bogom i to je za vrijeme života i svjedočio i to nam je ostavio i time nas uči. Prođe mnoštvo hodočasnika iz Vinkovaca i okolice. I velik dio njih se ispovjedi, tako da se podijeli negdje oko 5 do 6 tisuća pričesti u trodnevnici i tijekom današnjega dana. Sveti Antun, jedan svetac katolički u kojega vjerujemo, zato dolazimo kod njega u crkvu da se pomolimo i to nam je sve. On je taj koji privlači Isusu vjernike na ovaj dan, u ovaj samostan. Ovdje idem gotovo svakodnevno na svetu misu i svake godine sve više vjernika. Iako su euforija i optimizam bili na vrhuncu neposredno prije utakmice otvaranja 20. svjetskog nogometnog prvenstva u kojoj je Hrvatska zaigrala protiv domaćina Brazila, konačan rezultat ipak je bio razočaravajući. Hrvatska je izgubila od Brazila 3-1. Brazilci su bili bolji, ali do pobjede su na kraju došli prvenstveno uz naklonost suca. Hrvatska nogometna reprezentacija opisala je tako i drugi poraz od Brazila u 3 međusobna susreta, a drugi na svjetskom prvenstvu. Vatreni su izgubili otvarajuću utakmicu, ali su u dvoboju s domaćinom prvenstva u susretu kojeg je gledalo najmanje 2 milijarde ljudi nisu sramotili. Naprotiv, u većem dijelu utakmice naši su bili ravnopravni Brazilcima, kojima je za pobjedu na ovoj utakmici trebala i obilata pomoć japanskog sudca Nishimure. Sutra nas očekuje djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom. Povremeno će biti kiše ili pljuskova s grmljavinom, osobito na Jadranu. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 20, a najviša dnevna uglavnom od 22 do 28 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Ostanite uz naš program i dalje. Hvala vam za pozornost i doviđenja.